U mandatnom periodu od 2020. do 2024. godine rad ravnatelja Uprave civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke doktora znanosti Drage Martinovića vezan je uz izvršenje svih planiranih aktivnosti iz godišnjeg programa rada uprave, ali često i drugih poslova koji nisu bili predviđeni programima rada, a sve u skladu sa Zakonom o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća i drugim zakonskim i podzakonskim aktima. Polovicom rujna 2020. godine Skupština je usvojila Zakon o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. U 2021. i 2022. godini izrađeni su svi planski dokumenti, ukupno 5, te su isti usvojili Vlada i Skupština Županije Zapadno-Hercegovačke sukladno svojim nadležnostima. Redovita aktivnost uprave, od kada je na njenom čelu ravnatelj Martinović, je provedba edukacije učenika osnovnih i srednjih škola i polaznika dječjih vrtića iz područja zaštite i spašavanja. U provedbi edukacija, osim zaposlenika uprave, sudjeluju volonteri Crvenog križa, učenici medicinskih škola, pripadnici gorskih službi spašavanja, dobrovoljnih i javnih vatrogasnih postrojbi, policijskih uprava te zaposlenici domova zdravlja. Od 2024. godine edukacija će se provoditi i u gospodarskim subjektima. Od 2021. godine u dječjim vrtićima i osnovnim školama i za djecu s poteškoćama u razvoju, te od 2024. godine na Akademiji likovnih umjetnosti provode se natječaji za izbor najboljih likovnih i literarnih radova iz područja zaštite i spašavanja. U sklopu prekograničnog IPA 2 programa Bosna i Hercegovina Crna Gora, koji je završen 2024. godine, izgrađen je poligon za vježbe struktura civilne zaštite i opremljena su 3 tima za zaštitu i spašavanje. Početkom 2024. godine ishodovane su dozvole za gradnju skladišta i operativnog centra civilne zaštite. U protekle 4 godine u općinama i gradovima je u nekoliko navrata proglašavano stanje prirodne nepogode, odnosno nesreće, a ravnatelj Martinović sa suradnicima je u svim situacijama uvijek bio na licu mjesta i reagirao na odgovarajući način zajedno sa svim žurnim službama i službama zaštite i spašavanja. Suradnja s općinskim i gradskim strukturama civilne zaštite je na visokoj razini. Redovita aktivnost uprave je i sudjelovanje u organizaciji obilježavanja blagdana Svetog Florijana, Međunarodnog dana vatrogasaca, kao i vježbi vatrogasaca i ostalih službi zaštite i spašavanja. U drugoj polovici 2023. godine ravnatelj je donio rješenje o imenovanju povjerenstva za polaganje stručnog ispita za profesionalnog i dobrovoljnog vatrogasca, te su do sada ispit u upravi položila 43 dobrovoljna vatrogasca. Po prvi puta obilježavanje 1. ožujka Međunarodnog dana civilne zaštite organizirano je u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj u prvom mandatu ravnatelja Martinovića 27. veljače 2017. godine. Nakon 2017. godine obilježavanje Međunarodnog dana civilne zaštite organizira se svake godine. Rad uprave i ravnatelja Martinovića karakterizira otvorenost i transparentnost ponajviše zahvaljujući redovitim ažuriranjem sadržaja na službenoj, mrežnoj i Facebook stranici i Instagram profilu uprave, te komunikacijom i suradnjom s medijima i građanima. Ravnatelj Martinović dobitnik je brojnih priznanja za postignute rezultate u svom radu, od kojih izdvajamo pohvalu Županijskog stožera civilne zaštite, pohvalu i zlatnu značku Federalnog stožera civilne zaštite, pohvalu Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, paketu Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine te većeg broja zahvalnica od strane žurnih službi i službi za zaštitu i spašavanje i drugih pravnih osoba za zasluge u razvoju sustava civilne zaštite.